Pozdrav Raja, danas želim da vam pokažem mjesto u kojem živim, kako ono izgleda, gdje se nalazi i vi ostanite do kraja klipa i naravno pogledajte kako to sve izgleda i normalno pretplatite se na kanal. Vidimo se. Sad vam snimam video upravo o tome, o mjestu gdje živim, kako to sve izgleda. Mnogi su me pitali kako je živjeti ovdje, jel dobro je ono, jesi se kaže obiku, što kod nas govori. Znači tu sam već neku četvrtu godinu u ovom mjestu, nepune četiri godine, jesi se obiku. Normalno da sam se obiku. Znači si momka koji krene u srednju školu, četvrogodišnju, u četvrtom razredu srednje, ti ga pitaš, jesi se navikao na srednju školu? Normalno da jesi. Skoro je i završio. Onaj. Kako je ovdje živjeti? Zna se kako, to je malo sad individualno pitanje. Ne samo za Njemačku, za bilo koju zemlju, za bilo koje mjesto na ovom svijetu. Nekom je ljepše biti 5 minuta u amazonskoj džungli nego u najljepšem gradu na svijetu, a nekom je... Znači sami. Znači šta god da mu donesete na tacni servirano, njemu to neće pasati. Tako da, meni je lijepo, meni je super. Ja ne bi nigdje mrduo odavde. Imam sve što mi treba tu. Radnje, znači odjeća, obuća, bla bla bla, te za frekancije. Normalno za hranu. Sve ima tu. Grad je mjestu. To jest ovo je kao neko prigradsko naselje, ne znam nija kako bi ga nazvao. Udaljeno je svega 15 km od Erdinga, za Erding ste čuli 100% terme, ovo ono, za frkancije, piva, Erdbir. Znači, oni koji vole pivo sigurno su čuli za taj grad i za tu pivu. A napravit ću vam poseban video baš o Erdingu, baš jedno lijepo mjesto, vrijedno video. Evo ljudi, ovo mjesto koje vidite iza mene je glavni trg ovdje u Wartenbergu. Tu se održavaju sve manifestacije, znači od maškara i ti taki svi Weihnachtsfestova i svega ostalo što održavaju Njemci ovdje. Bude prelijepo, nije nešto veliko, koje samo mjesto je relativno malo. Znači, kroz Wartenberg teče rijeka Isar, koja evo, nakon 4 godine mog života ovdje još nije nijednom izlila. Što je nemoguće, na primjer, za bosanska područja, gdje svake 4 godine mora makar jednom izliti rijeka. Pa zapitajte se zašto. A ne sjećam se, Bogam, da mi je neko rekao da je prije mene izlila. Ovdje iza mene se nalazi stadion Wartenberga, TSV Wartenberg klub. Njemci su vam, hajde da kažemo, jedni veliki ljubitelji fudbala, znate i sami. Tako da svako malo mjesto ili, pa onako, otprilike koji kod nas, svaki zaseok, selo i svako mjesto ima svoj klub, tako imaju oni ovdje. Znate onu priču sigurno, fudbal je igra u kojoj igraju dvije ekipe i u kojoj Njemačka na kraju pobijedi. To vam sve govori koliki su ljubitelji fudbala. Također u mjestu u kojem živim nalazi se jezero, koje možete vidjeti za mene. Jedna prelijepa stvar, prelijepo jezero. Sad ću da vam snimim neke lijepe kadre, vidite kako to izgleda, znači stvarno je vrijedno spomena. Ako što sam rekao u jednom od prethodnih videa, ne znam da li ste ga gledali, zove se Nedelja, ostavit ću vam link u opisu dole, pa možete pogledati. Znači, područje u kojem ja živim trenutno obiluje jezerima, stvarno. Ima ih, ne znam ni ja, na desetine. Tako da je ovo jezero na koje se trenutno nalazimo, Tenazi, udaljeno nekih svega,
ja mislim, 3 km od mog stana. Tako da, tu često provodim ljetne dane. Stvarno je jedno prelijepo mjesto. Kao što sam rekao, područje je baš bogato vodom, jezerima. Ja mislim da se ovo, mislim da se ovo područje nalazi na nekih 500, oko 500 metara nadmorske visine, često 500, nisam baš siguran. Što ste mogli sami vidjeti, puno je zelenila. Naravno, u školi ste imali svi biologiju, znate šta znači zelenilo. Fotosinteza, ovo ono, zrak, čist i takve zajebancije. Voda, jedna neophodna stvar u životu. Stvarno ono, ko želi neki mirniji tempo, laganini u svom životu, svakako bi preporučio da se, ono, da nađe sebi neko ovako mjesto da živi, u kojem ima jezero da se odmori, u kojem ima šta za vidit. Znači, da je lijepo mještance, naravno tu ima i škola, vrtić, sve ostale potrebne, neophodne stvari za život jedne porodice sa djecom. Znači, da vam snimim još malo jezero sa ovih dole strane. Znači, kako izgleda ta, kao nazovimo, plaža, šta sve nudi. Voda je prečista, što ste vidjeli sami, iako je to čudno za ovo doba godine, pošto puno je lišća, opada lišće u vodu i onda izgleda prljava, što u stvari uopšte nije. Znači, ja sam skupo 1000 puta tu, ne fali mi ništa. To je mjesto u kojem ja živim, zvano Wartenberg. Nadam se da vam se svidio video, podijelite ga, šerujte, znači, lajkujte ako vam se svidio. Naravno, preplatite se na moj kanal. Šta drugo da vam reknem? Meni se ovdje sviđa, znači, da se vratimo na ono pitanje ponovo. Kako živiš, da li ti je lijepo? Meni jest. Meni se ovo sve sviđa, lijepo mi je, tako da, kao što sam rekao, to je individualno pitanje. Znači, svako ima svoju tu neku ljepotu u očima i svakom je nešto ljepše ili ružnije. Meni je ovo super. Ništa, Raja. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Dotad lijep pozdrav i preplati se na kanal. Ćao!